Pjesma o čovjeku i suncu. Napisana u travnju 1921. u Samostanu. Zaogrnuv tamni plašt čekat ću osvitak dana i poći zatim na pute daleke, kroz dozrela polja i livade zelene, preko voda, planina, dolina do 9. brda. A sunce još neće planuti na mene. No kad stupim na vrh, izaći će sunce veliko, sjajno i zaliti mene, vječnoga bježača, srebrnim i zlatnim zrakama. Pružit će se moja sjenka duboko. Stajaću na vrhu dugo. Sunce će me milovati blagim rukama, a ja ću biti na vrhu sam. Zaviknut će grlo moje suncu. Pobijedio sam mrak, savladao sam žalost, sad sam radostan, jak, vječan sam kao i ti, sunce. Najzad ću početi da se spuštam lagano s vrha u dolinu. Sunce će me pratiti neprestano. Moja će sjenka bivati sve manja, sve tanja. Nestajat će me polako u dolu. Pa ću se okrenuti vječitom suncu i pogledati na vrh. Ugledat ću drugoga čovjeka gdje ide mojim stopama. Čovjeku ću se nasmijati, a suncu šapnuti malen: tko može s tobom, sunce? Nestaće mene i moje sjene u dolini mraka.